Moji sunarodnjaci i sugrađani, želim vam u novoj godini puno zdravlja i uspjeha, osobnog zadovoljstva i sreće na dobrobit vaših obitelji i cijele nam hrvatske domovine. Neka nam je svima sretna i blagoslovljena nova 1995. godina. Thank you.
Šampanjadule si imao auto. Nije hodno, nije hodno. Ovo je naša. Mi ovo čuvamo i odavljamo sa cestom. Ovo sve je odavljamo. To je najuspješnija akcija u povijesti Hrvatske vojske, hrvatskog naroda. Teren je dugo pripreman. Postavljamo 7. gardijske i 4. gardijske brigade. Rade još duže vrijeme o tome. Riješili smo Dinaru, Grahovo, sada Klin. Ja bih zahvalio svim mojim vojnicima, prijateljima iz 7. gardijske brigade i svim hrvatskim vojnicima koji su osigurali da mi danas oslobodimo naš grad. Danas od 10 sati postavljene 7. gardijske, postavljene 4. gardijske, ušle su u grad Klin i ovaljale širom okolicom grada Klina i tvrđavom. Skinuta srpska zastava, stavljen je hrvatski branik, hrvatski barjak, na krov hrvatske države. Ovom prilikom pohvalim 4. i 7. gardijski brigad, pohvalim sve pripadnike drugi postrojbe koji se učestvovali u ovoj operaciji, koji se dugo pripremala i koja se izvedla i u najtežem vremenskim uvjetima kad je bila zima. Jer ova oslobođena Knina nije trajala dva dana, nego više vremena. Čekamo zapovedi našeg vrhovnog zapovjednika, doktora Franje Tuđmana. Hvala vam, gospodine. Zahvaljujemo. Tako je trebalo da izvam nekako strek. Aha. A dobro, to je bez mikrofona. Ne, da, da. To. Daj brigadi barja po ovo, daj vama da ga jedan napad uzmi, hajde. Bože, pozdrav, Bože, daj, pozdrav Sisku! Lepo glavi! Ko nam ima, ko nam ima? Osijek, ajmo, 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 e! Uspjeh je došao kao rezultat svega onoga što smo stvarali na putu uspostave slobodne nezavisne Hrvatske države. Došao je kao rezultat zrelosti hrvatskog naroda, spremnosti hrvatskog naroda da da žrtve za svoju vojsku, za svoju oružanu silu, svijesti hrvatskog čovjeka, morala visokog, morala i političke svijesti, znači hrvatskih ljudi i pred, kad je to bilo, ministre, pred koliko dana, kad smo posljednji sastanak imali sa vojnim zapovjednicima, kada su, razumije se, molim? Niti tjedan. Kada su, razumije se, vojni zapovjednici iznosili planove koje sam odobrio kad sam donio konačnu odluku o oslobođenju i kada su, razumije se, kada smo morali prići sa svom obzirnošću, računajući da će neprijatelj pružati žestok otpor, ali kad sam rekao zapovjednicima, budite uvjereni da su već toliko demoralizirani i da ne vide u beznadežnom položaju, tako da budite spremni da uđete i u Knin i u druge gradove i prije nego li što sve planove može proći. I to se obistinu. Budimo opet realni. Postoji svijet, demokratski svijet, ali postoji i oni čimbenici koji odlučuju o sudbini toga svijeta u većoj mjeri nego li drugi. Prema tome, opet je taj svijet htio da mi budemo skrštenih ruku, da pregovaramo, da taj svijet se bojao da zbog našeg vojnog potvrta za oslobođenje okupiranih područja da će to prouzrokovati rat i prema tome čak i prijatelji u svijetu su nam preporučivali da ne idemo. Donio sam odluku da idemo, prosuđujući ispravno
da je dovoljno bilo pregovaranja, da je sada povoljni moment da to učinimo. I taj i takav svijet, onaj koji je objektivan, demokratski svijet nam plješće, a oni koji nam nisu bili skloni, ti nas danas moraju priznati čak Hrvatsku kao regionalnu silu bez koje se više ne može uopće raspravljati o međunarodnom poretku. Thank you.